Lijep pozdrav svima. Moje ime je Barbara Rušec i učenica sam trećeg razreda graditeljske škole Čakovec. Aktivna sam članica naše zadruge KRUK, sekcije za dizajn keramike, gdje sam zajedno sa svojom mentoricom Darijom Dujam izradila istraživački rad pod nazivom Međimurska učiteljska golubica. Naša graditeljska škola Čakovec nudi široki spektar zanimanja, tako da nismo samo graditeljska i obrtnička, nego i grafička i umjetnička škola. Osnovali smo zadrugu kako bi mi učenici mogli djelovati van okvira nastave. Sredstva od prodaje koristimo za nabavu novih materijala. U sklopu naše škole postoji izložbeni prostor gdje se mogu kupiti učenički radovi. Ekološka održivost je uključena u svaki aspekt naših sekcija. Sekcija za keramiku njeguje tradicionalnu kulturnu baštinu koju prezentira kroz radionice i edukacije mlađim i starijim naraštajima. Hrvatska kultura može se pohvaliti bogatom kolekcijom autohtonih suvenira od učiteljske golubice do svetomarske čipke koja su bila motivacija za naš istraživački rad. Želi smo dodatno istražiti ta područja i napraviti jedan novi moderni suvenir protkan formom i simbolikom učiteljske golubice. Sama golubica u mnogim kulturama ima istaknuto mjesto kao simbol nečeg božanstvenog. Simbolika golubice vezana je uz njezinu mirnu narav, tako da ne čudi što je upravo ona postala simbol mira. Ovim istraživačkim radom uspjeli smo dobiti novi i inovativan dizajn keramičke golubice. Nakon izrade skica definiranja forme golubice, počeli smo sa izradom modela iz gline i gipsanog kalupa. Lijevanjem glinene smjese u gipsani kalup dobivamo vrlo lagan, tanak, ali i čvrst predmet. U površini glinene golubice igrali smo se raznim bojama i simbolima koje smo našli u našim međimurskim nošnjama. Razmišljali smo i o funkciji golubice kao suvenir gdje smo isprobali nekoliko mogućnosti za otvore. Nakon biskvitnog pečenja potrebno je glazirati predmet čime predmet dobiva dodatnu čvrstoću i otpornost na vodu. Za gotovi proizvod, suvenir, osmislili smo kartonsku ambalažu uz novi dizajn vizitki i kartica. Vrlo smo zadovoljni postignutim rezultatom i pruženom prilikom za napraviti jedan ovakav istraživački rad, koji možemo predstaviti spoj različitih dijelova hrvatske narodne baštine.